Ernst Kedel već desetljećima vodi restoran u Urbersdorfu, austrijskom seocetu uz granicu s Mađarskom. Na prvi pogled tipična srednjoeuropska idila. No Kedel pamti i dane kada je Gissing bio slijepo crijevo Austrije, najsiromašnija regija nalik za ostalim provincijama istočne Europe. A onda su lokalne vlasti krenule u veliki eksperiment. Cijeli Kotar prestao je kupovati fosilna goriva i prešao na obnovljive izvore energije poput biomase i sunca. Also 1996 in Betrieb gehauen, jetzt heizen wir 18 Jahre. Prije 18 godina priključio sam se na sustav komunalnog grijanja i električne energije od drvnog otpada. Nakon što su cijene tradicionalnih goriva u 21. stoljeću naglo porasle, isplatio mi se prelazak na ovaj sustav. Troškovi za grijanje i struju niži su mi 30 do 40%. Većini kućanstava u Ernstovom selu uopće ne treba novac da bi platili energiju koju troše. Kraj je bogat šumama, pa je dovoljno donijeti drvni otpad sa zemljišta u ovaj komunalni pogon na biomasu i solarnu energiju. Čovjek koji je projektirao 30 ovakvih sustava u regiji svojedobno je bio anonimni inženjer entuzijast iz provincije. Danas je direktor čuvenog Europskog centra za obnovljivu energiju Gissing. If you are in a poor region, in a very poor region, then you have to change things. Ako živiš u siromašnoj, vrlo siromašnoj regiji, moraš nešto mijenjati. Moraš privući novac i stvoriti radna mjesta. Mi smo otkrili da je to moguće uz obnovljive izvore energije. Danas više nismo najsiromašnija regija Austrije. Negdje smo u sredini i svaka obitelj koja ovdje živi uključena je u taj proces. Od obitelji seljaka i farmera do gradišćanskih plemića hrvatskog porijekla iz dinastije Drasković, koja je kao jedna od najimućnijih obitelji uložila u ekološki napredne nove tehnologije. We are partners in the major company. Partneri smo u najvećoj tvornici bioplina. Vodimo i lokalnu elektranu. Mnogo nam je pomogla Europska unija koja je financirala ove projekte, pa smo postali nekovrsna meka za obnovljivu energiju. Mislim da svi u Gissingu imaju koristi od toga. Ispuštanje ugljičnog dioksida u atmosferu smanjeno je prema nekim podacima za čak 90%. Cijene režija ponegdje su i dvostruko niže, ali pravo čudo tek slijedi. Jeftina energija privukla je proizvodne kompanije koje su u gradiću iz kojeg su nekoć svi bježali otvorile više od 1000 radnih mjesta. Sljedeći cilj Gissinga je proizvodnja benzina iz obnovljivih izvora, kojih ima na pretek u Gissingu baš kao i u recimo Slavoniji ili Lici. Cars, they need maybe gas, then you can fill in ecogas. Automobili mogu voziti i na ekoplin. Ako trebate benzin, možete se orijentirati na Fischer-Tropsch proizvode, drugu generaciju biogoriva. S ovakvim plinofikacijskim sustavom to je moguće. Mi smo to napravili i demonstrirali i ostvarit ćemo to kroz idućih nekoliko godina. Ekološka preobrazba Gissinga danas je jarki primjer sličnim propadajućim provincijama u Europi za koje tobože nema nade. Ovdje su se sretno poklopile vizionarska mjesna vlast, progresivni znanstvenici, ekološka kultura Austrije, ali i ulazak u Europsku uniju. Tek tada su pioniri energetske nezavisnosti uspjeli nadići interese državnih monopolista i povući novac iz europskih fondova. Sada svoje znanje prenose stotinama delegacija koje pohode Gissing iz cijelog svijeta. Nađe se tamo i Hrvata, ne samo gradišćanskih, nego i onih koji su došli proučiti, a možda i primijeniti ova znanja u Hrvatskoj.